Dobar vam večer, poštovane gledateljice i poštovani gledatelji. Dobrodošli u ZIP. Više od desetljeća traje agonija čak 125 tisuća obitelji koje su podigle kredite u švicarskim francima. Prošle subote ispred Vrhovnog suda prosvjedovala je udruga Franak, a danas novoosnovana građanska inicijativa Lex Franak. Svima je isti cilj ubrzati odluku Vrhovnog suda, jer 14. lipnja nastupa zastara za dio potraživanja građana od banaka kako bi im vratili preplaćene kamate. Krunoslav iz Bjelovara jedan je od frankera. Meni osobno je početna rata bila 2000, a kad je franak ono bio podivljio, došao sam do 3200. Iako znam kolege kojima je rata otišla i daleko više, jer su imali već iznose kredita na duži rok otplate. Ja sam autor ovog imena frankeri koji vidite tu što su se danas okupili. Frankeri, odnosno korisnici kredita u švicarskim francima, stigli su iz cijele Hrvatske kako bi Vrhovnom sudu iznijeli svoje zahtjeve. Kažu, žele pravnu sigurnost. Mi smo pred Vrhovnim sudom smo okupili da oni svojim autoritetom i ponašanjem zapravo konačno donesu presudu o revizijama i odlukama da se poštuje kolektivna presuda Visokog trgovačkog suda, Vrhovnog suda i Ustavnog suda Republike Hrvatske. Vrhovni sud Republike Hrvatske u srpnju prošle godine donio je pravomoćnu presudu kojom je potvrđeno da je 8 tuženih banaka ugovaralo nepoštene i ništetne, odnosno nevažeće odredbe o valutnoj klauzuli u švicarskim francima i promjeni kamatne stope odlukom banke. Ukupno 55 tisuća kredita je konvertirano u eure, većinom stambenih, ali tu dolazi do problema. I nakon konverzije mi još uvijek nismo sigurni da li imamo pravo na obeštećenje, bez obzira što su sve ništetne odredbe u našem ugovoru, a to je valutna klauzula i nezakonito povećanje kamate. Životnih priča je puno, ali svi ovi ljudi dijele isti problem. Osjećamo se jadno, zapostavljeno, kao da smo poniženo građani drugog reda, da nigdje ne spa, prevareni. Jednom riječu, osjećamo se kao da smo niko u našoj vlastitoj zemlji. Ako se pitanje ne riješi dotad, 14. lipnja nastupit će zastara za potraživanje građana. Ova sporost ide na ruku bankama koje svaki mjesec nama uzimaju novce koje mi uplaćujemo, a stvar je u tome što nam je rata trenutno i dalje veća od one početne. Makar smo i napravili tu konverziju, smanjila se je glavnica, ali se nisu smanjile rate kredita. Prosvjednici traže i donošenje cjelovitog zakonskog rješenja za sve kredite podignute u švicarskim francima, koje smatraju apsolutno ništetnima, baš zbog toga što su bitni elementi ugovora pravomoćnom sudskom presudom proglašeni ništetnima. Nadamo se da će Vrhovni sud sad shvatiti i donesti tu odluku, a onda idemo dalje tražiti zakonsko rješenje od vlade da nam pomogne, jer ipak je tu riječ o 122 tisuće obitelji, iako znamo da je puno ljudi otišlo u inostranstvo, to je u inozemstvo, i da tamo zarađuju da bi ovdje mogli slati novce za otplate kredita. Ovaj prosvjed bio početak, a očekuju da će im se omogućiti razgovor s predsjednikom vlade kako bi i on svojim utjecajem pomogao da se problem s kojim se bore toliko dugo napokon riješi. Što spaja Krešimira Beljaka i Mladena Grdovića? Osim možda ljubavi prema ženama i dobroj kapljici, to je i pozornica samoborskog fašnika na koji se sinoć veselio ovaj političko-zabavni duo. No prije nego što je zapjevao s Grdovićem na sjednici gradskog vijeća, Beljak je održao predavanje o HDZ-u i štakorima. Sam u kontaktu sa opet vašim ministrom, velikim poštenjakom, ministrom Goranom, kak se zove, Marićem, koji je ministar bez portelja, a onda je tražio državnu imovinu, zna se, kod HDZ-a se uvijek zna ko ti treba. I koji je meni prije mjesec, dva, na izravno pitanje što je sa Šmithenom, rekao ovako: država će proces izgubiti, mi tražimo nagodbu sa ljudima koje je država zakinula, radi se o Čolaku i o cijeloj ekipi, i najvjerojatnije ćemo morati pristati na nagodbu i isplatiti im nekoliko stotina milijuna kuna državnih obveznika, odnosno poreznih obveznika. E vidite, to ima veze sa drugim vašim pitanjem, odnosno prijedlogom, a zove se najezda štakora.
Vidite, to su ti štakori. To su štakori koji su uništili Hrvatsku državu, a ja vam iz prve ruke govorim, nemojte gledati državu kroz Samobor. Samobor je Amerika, Kanada, Australija, Irska, Island, za ostatak Hrvatske. Ne sumnjamo da većina građana Lijepe naše s oduševljenjem ne iščekuje skorašnje bombardiranje s jumbo plakata putem radijskih i televizijskih postaja. I to bombardiranje lažnim obećanjima, floskulama, a sve kako bi oni vladali. Tako se i vladajući i oporba pripremaju za skorašnje europske, pa na zimu predsjedničke, a dogodine i parlamentarne izbore. Hoćete li izaći na izbore? Je to vas sve zanima? Hoćemo li biti bombardirani opet lažnim obećanjima? Kako se skupa to malo gledate? Mi uvijek živimo u nadi, nadamo se najboljemu. Izlazim na izbore, a... Hoćete nas sva troje izaći? Nek nam Bog pomogne. Hoćete nas sva troje izbore? Hoću. Obećanje ludom radovanje. A neki poput vas vele da nema smisla izlaziti na izbore. Što bi poručili? Trebalo bi na što više izaći da vidimo pravu sliku. Dužnost izvršim, ali ne bi komentirala. Sve je to obmana. Znate zbog čega je sve to obmana? Zato jer se u našem demokratskom sustavu primjenjuju krivi organizacioni model. Ako se primjenjuju u tvoj djelatnosti krivi organizacioni modeli, onda je sve ostalo obmana. A Europski parlament? Pa šta je to? Šta je to? Na temelju čega? I koga da biramo? Koga? Koga da biramo? I zašto? Ko su ti ljudi? Šta su oni do sad napravili u Hrvatskoj? Apsolutno ništa. To su jedne štetočine koje potječu iz interesnih skupina, koje sebi visoka primanja osiguravaju. Baš svi štetočine. Ima ih koji nisu svi štetočine. Koje ploma nije štetočine? Ali... Ko ploma nije štetočine? Sad teško mi se sjetiti. Pa naravno da ću izaći. Na sve? Pa ne znam da li ću na sve, ali izaći. Na koje budu? Pa ja mislim za predsjednicu. Ovo osnovno? Pa ovo vidjet ćemo. Niš ne očekujem i ne idem ni na jedne. Znači ni na jedne izbore nećete ići? Niti na jedne. Zašto? Zato nemaš koga birati. Koga budete izabrali? Hoćete baš za Europski parlament, tamo nešto mogu kao napraviti, tako bar vele ljudi. Ne znam ja kje su napravili, osim to kje su... Evo, Biljana Borza Nutella, Plava riba, gospođa Tomašić, Marijana Petnice. Da, to uopće nije bitno. Dobro, možete isjetiti se... Nemam ništa, ne. Sigurno da ću izaći. Na sve? Tako je, nisam nikada bio da nisam išao na izbore. Ali što će nam to donijeti i da li će to poboljšati situaciju kod nas, to ne bih rekao. To čisto sumnjam jer prvo i osnovno mi smo nekako među sobom, nemamo nikakve sloge, jer svako vuče na svoju poziciju, ima svoja mišljenja, ima druga mišljenja. Mi ne možemo nikako na jednom mjestu doći do nekakvog zaključka. Oni su zrcalo nekog mjesta ili grada. Po njihovim pričama turisti često kreiraju dojmove. Bez elana i ljubavi teško je biti dobar u njihovom poslu. Oni su turistički vodiči. Sve ih je više, barem u Zagrebu, jer iz godine u godinu sve je više turista u metropoli. A na turističke ture, pogotovo kad su besplatne, ne idu samo turisti, već i Zagrepčani. Tako je bilo i danas povodom Međunarodnog dana turističkih vodiča. Na Međunarodni dan turističkih vodiča organizirano je besplatno razgledavanje grada. Toj šetnji nisu mogli odoljeti ni sami Zagrepčani. Da malo čovjek sudjeluje u ovom lijepom sunčanom danu da podrži. Mislim da je to jedna prekrasna inicijativa da se eto malo čovjek prošeta po Zagrebu. To što vas najviše interesira? Pa općenito grad Zagreb i ove starine, ne? Turistički vodiči traže nas u roba u gradu, jer je Zagreb postao pravi hit. Turisti stižu iz svih dijelova svijeta. Imate Azijata jako puno, Južna Koreja, pa onda Japan, pa Filipini, Kinezi dolaze. A ima to Evropljani, čakam, mislim, Amerikanci. Mislim, to govorim zato, jer ovo za Evropu je normalno. Njemci, Austrijanci, onda naši. Slovenac ima jako puno, iznenadili se. Eto, ima ljudi. Za ovo zvanje jako je bitno poznavanje stranih jezika. Što više, to bolje.
Mi imamo jako puno stranih grupa, tako da nam njemački, engleski, italijanski, to je već uobičajeno, pa nam trebaju i drugi jezici sve više, tako da imamo i vođenje i na japanskom, i na kineskom, arapskom. Znači što više vodič zna jezika, to može više i poslužiti da vodi turiste. Turisti se samostalno javljaju u naš turistički ured, evo ovdje na Trgu bana Jelačića, ili preko hotela gdje odsjedaju. Oni koji ovdje odsjedaju najviše vole vidjeti. To je najčešće Grič, Kaptol, Donji grad, kao najuži centar, interesantan, za strance specijalno, a i naši domaći ljudi rado dolaze i kolaju po gradu sa nama da bi obnovili neke sadržaje koje su čuli nekad davno u mladosti u srednjoj školi, a kao u životu malo eto to zapuste. Tako da je dobro da se revitaliziramo svi zajedno, i vodiči i građani. Međunarodni dan turističkih vodiča čestitao je i sam gradonačelnik Bandić. Red je da naši ljudi koji poznaju grad bolje od mene, jer ima ljudi koji bolje poznaju grad od mene, to su naši turistički vodiči. Sad to je mrtva trka, ali ja priznam njima da bolje poznaju. Iako ja dobro poznam grad, svaku ulicu, povodom Međunarodnog dana vodiča, poklanjaju našim sugrađanima besplatno razgledavanje grada. A u studiju pozdravljam gospodina Žarka Gazarija, predsjednika Društva turističkih vodiča Zagreba. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer. Koliko dugo se vi bavite ovim poslom i možete li nam reći što to dobrog vodiča čini dobrim, odnosno što bi lošeg činilo lošim? Dakle, ja radim 15 godina posao lokalnog vodiča, ali to radite povremeno, to je drugo zanimanje, i kao i većini naših članova. Posao dobrog vodiča znači biti dobar komunikator. Znači, nije sad bitno da znate svaku fasadu, svaku godinu, svaki stil, nego da se gost nakon 2 sata boravka s vama osjeća sretno, zadovoljno, ispunjeno i kaže hvala vam, bilo nam je lijepo. Kako postati turistički vodič? Kako dobiti tu vašu poznatu plavu iskaznicu? Što treba, koji je postupak koji do toga vodi? Postoje standardna procedura, dakle, to je propisano zakonom i taj posao odrađuje nekoliko škola. Većinom su to privatne, no i da sad ne spominjem, jedna državna. I nakon određenog vremena i nakon određenog broja položenih ispita vi dobijete licencu. Koliko to traje sve to skupa? Pa 2 do 3 mjeseca. Ako znate sve, morate imati neko predznanje, ne možete naučiti cijelu povijest za 2 mjeseca. Što bi bile te, recimo, kvalitete potrebne za nekog tko sad evo vas sluša i razmišlja, možda sam baš ja taj, što bi bilo dobro da posjeduje u startu? Dakle, u startu morate biti komunikativni. Moraju vas sugovornici doživljavati dobro. Naravno, morate imati znanje, morate biti sposobni učiti, morate biti široki i otvorenih nazora. Iako živimo od turizma, naša država očito ne prepoznaje baš dobro ovaj posao turističkog vodiča. Naime, nezaposlen vodič ne može se prijaviti na burzu rada. Kako to, o čemu se tu radi? Da, to je kao, mene se čini, namjerni ili slučajni nemar ove države prema jednoj profesiji za koju sami mislim nisu sigurni je li to nekakva velika profesionalna profesija ili je to samo nekakav amaterizam i tako dalje. No, situacija da se sve više ljudi bavi tim poslom, da sve više ljudi ima licencu, sve manje ljudi radi u industrijama i u primarnim, sekundarnim djelatnostima, a sve više ljudi radi u tercijarnim djelatnostima turizmu. I sad se pojavi problem. Vi kada ste položili, dobili licencu, vi ste izgubili prava koje imate kao građanin za nezaposlene. Bez obzira radite li vi ili ne radite. Jeste li vi odradili jedno vođenje ili radite svaki dan 10 vođenja pa imate nekakvu zavidnu novac. Dakle, to je bitno. Taj nemar države, namjeran ili slučajan, kažem, prema vodičima. A to bi svakako trebalo regulirati. Jer nije zaposlen onaj ko jednomjesečno odradi na ugovor o djelu jedno vođenje po Zagrebu za 500 kuna. Jeste li upozoravljeni na taj problem? Imate li kakav odgovor? Da, ne samo mi. To upozoravaju sve udruge vodiča u Hrvatskoj. Zajedno sa zajednicom turističkih vodiča. Dakle, mi imamo jednu krovnu organizaciju koja se naročito o tome bavi, koja komunicira sa državom, koja apelira, za koju ne možemo reći da je gluha prema pozivima države na javnu raspravu o provedbi tog zakona i donošenju tog zakona, ali sve što kažemo zapravo odbija se od zida.
Nadate se, vjerujem da će vas nekad ipak poslušati. Da, a šta drugo? Što se tiče zapravo nekakve, možemo reći, nepoštene konkurencije. Dakle, ako je to tako, neki turistički vodič, primjerice, može doći iz neke druge zemlje Europske unije u Hrvatsku i voditi nekakvu turu kod neke znamenitosti. Je li to zaista tako? Tako je. Bez da zapravo položi nekakve ispite kod nas. Da, ovo kako se sad priprema zakon, to je to. I sad nam se opet čini da je tu na dijelu nekakav nemar države. I sad bi opet čovjek rekao, je li namjeran ili slučajan? Ako je namjeran, znači da se pogode nekakvim liberalnim tendencijama koje dolaze iz možda iz Europske unije ili iz nekih viših sfera, koje onda kažu, pa neka to bude posve liberalno tržište i tako dalje, no ako imate nelojalnu konkurenciju, onda tu vi ne štitite više svoje vlastite građane, nego pogodujete nekakvim nadnacionalnim grupacijama, što apsolutno nije u redu. Dakle, radi se o tome da u većini država koje imaju organizirano postoje nekakve lokacije, ne možete vi doći sad tamo u Atenu na Akropolu i početi govoriti. Jer je to zaštićen lokalitet. Kod nas više zaštićenih lokaliteta nema. Može doći stranac i govoriti nasred pjace, nasred trga Svetog Marka i da nikom ništa... Radi li se zapravo samo onda o hrvatskom problemu? Dakle, mi nismo zaštitili svoje lokalitete ili vi primjerice isto tako možete otići u neku drugu zemlju Europske unije ili ne možete nigdje? Postoje od zemlje do zemlje, postoje slučaj. Neke zemlje koje bolje rade, one zaštićuju bolje svoju profesiju i to se vidi, to se zna kako to funkcionira. Neke zemlje koje su u bespomoćnim položaju, koje su u većim dugovima, one popuštaju pritiscima od izgora i onda, naravno, i mi možemo doći i voditi tamo. Što se tiče štićenja tih lokaliteta, je li to nešto što je u nekakvoj proceduri? Hoćete li vi apelirati da se... Da, već smo apelirali. Mi smo već dali prijedlog naših zaštićenih lokaliteta. Mi smo, recimo, konkretno u Zagrebu rekli, pa to je Kaptol, to je Gradec unutar zidina srednjovjekovnih i tako dalje, to je Dioklecijanova palača, područje i tako. Međutim, i ti naši prijedlozi odbijaju se u zid. Kao da niko ne čuje i ništa se ne događa. Vratimo se mi ljepotama vašeg posla. Rekli smo, jako dugo ga obavljate. Vjerujemo da ste tijekom ovih godina naišli zaista na različite situacije, proživjeli različite situacije. Što vam je možda nekako ostalo najviše u sjećanju? Pa, najljepše je kada dobijete pljesak na kraju vođenja. I čak vam se jave nakon nekog vremena, dođu kući i onda kaže, evo, to je bio moj vodič po Zagrebu ili ne znam gdje. I tako. Dakle, to su te situacije. Dogodili se nekad, primjerice, da kada vodite neku zagrebačku, odnosno, ili hrvatsku turu, da netko možda od prisutnih vama otkrije neku informaciju za koju vi niste znali? Da. Da, i to je, mislim, ako ste pravi vodič, onda ćete reći, hvala vam, nisam to znao. A nećete biti pozdravljeni, joj, jer ne može svako sve znati. Hoćete nam otkriti možda neki podatak o Zagrebu koji, evo, možda većina naših gledatelja ne zna, što bi bilo zanimljivo? Danas potaknite da vam se pridružimo u nekoj turi? Pa, evo, danas je bilo vođenje. Sad, puno je tih detalja, ne znam, puno je neotkrivenih mjesta. Mjesta gdje su bili, recimo, masoni u 18. stoljeću. Neki ljudi bi voljeli znati, jer to jako ljude kopka, takve stvari. Možda nešto što se događalo u novije vrijeme. Ljudi ne poznaju suvremenu umjetnost i tako. Dakle, to je nešto što bi ljudi... Puno toga što možemo naučiti. Da, da. Kad govorimo o stranim turistima, vjerujem da je nezahvalno to govoriti, ali imali možda nekih koji su najzainteresiraniji ili možda najteže skloni učenju ili nekakve nacije koje su zbog nečega ostale posebno u pamćenju? Svaka nacija je specifična. Dakle, mi kažemo Japanci, super uredni, točni, ostavljaju autobus uredno, hotel i tako dalje, ali ako želite upoznat njihovu ružnju stranu, zakasnite im na sastanak pa ćete vidjeti njihovu ružnju stranu. Talijani se često žale, postavljaju čudna pitanja, ali to je sve simpatično, niko nije zlonamjeran. Pogotovo ako vi niste zlonamjerni i pokažete da ih ne želite, ne znam, prevariti za novce ili da vam nije samo u interesu profiti i zarada, nego da želite ljudski pristupiti njima, onda vam i ljudi uzvraćaju istom mjerom. Dakle, većina naroda je vrlo korektna. Dakle, možemo zaključiti da je većina vaših iskustava zapravo pozitivna. Apsolutno. Hvala vam lijepa što ste došli u večerašnji ZIP i čestitamo naravno još jednom Međunarodni dan turističkih vodiča. Hvala vam lijepo. Drvo života sa zlatnom tekućinom, zeleno-zlatni liker zdravlja. Od nje se mršavi bude zdraviji, ona regulira kolesterol, prevenira rak, smanjuje bol i zdrava je za kožu. Tako bismo mogli u nedogled sudeći po tome što se o maslini piše. A ljubitelji maslina došli su na svoje jer je na Velesajmu počeo najveći festival maslina u Hrvatskoj. Maslina je nebo brana, ima toga dana.
Zadnja sezona, ajmo reći, sve suprotno. Em je obrna i tekako em je bilo radne snage. Ove jesen je bilo, nije bilo kišnih dana na jesen, pa to je baš, padali smo s nogu ono, od neprekinute vere. A brali smo naši maslinari dobro ove jeseni, pa su se i ove godine došli na zagrebački Velesajam pohvaliti svojim delicijama. A nisu samo masline, a nije maslinovo ulje. Tart od limuna i meringom sa maslinovim uljem. A to je kolač od mrkve na kojeg ide emulzija od maslinovog ulja, kadulje i limuna. Vraćamo se na ovaj tu kao čokoladi, to je što? Da, to je brownie sa rogačem i gelom od gorke naranče. No limun je pobjedio naranču ako se gleda ukus maslinoljubaca na Velesajmu, gdje zaista ima svega i svačega od ovog vrijednog ploda. Držim zdjelu proizvedenu od maslinovog drva starog preko 500 godina. Proizvođač je Mate Rančić, on je dobitnik HOP oznake za hrvatski otočni proizvod. To ima neku cijenu, mislim? Evo, morat ću provjeriti. A nije mala, 500 kuna, svaka kuna za godinu, kako je rekla gospođa, drvo staro 500 godina. A ova 2019. godina je četvrta zaredom, na kojoj se na Velesajmu održava festival maslina, pa su naši uglavnom Dalmatinci i Istrijanu dođu pohvaliti u Zagreb, a Zagrepčani i više nego sretni. I prva liga. Šta maslinu čini prvom ligom? Okus, kvaliteta, ukus, odlično. Rekli ste boja. Evo, boja. Vi sve koristite maslina, za što? Maslina. Za sve živo, šta god mogu. Na primjer? Na primjer, za salate, za neko dinstanje, ali ne izlažem previsokoj temperaturi maslinovo ulje, ali kažem, čula sam zadnje vrijeme da može biti visoka temperatura. Ne? Da, da. Pa ne znam, neki kažu da može. Da. Inače ga obožavam. Mogu ga jesti sa kruhom, mogu na salate, mogu... Evo, vi ste rekli bolje na hladu, zašto? Pa evo, mi recimo koristimo maslinovo ulje za kozmetiku, sapune, kreme, za salate, za mazat vrhove kose, znači praktički za sve. I za jelo. Neki i ne baš tako sretni. Je to fino? Po mome ukusu malo gorko. No ovaj gospodin je iznimka, a bome su iznimka i ovi lijepi sapuni od kojih bi trebali biti ljepši. Sapun od, znači osnova je maslinovo ulje, ima unutra i šea masloca, tako da je dosta nježan za kožu. Isto tako odličan je kod bilo kakvih kožnih problema, može se koristiti i za tijelo i za lice. Cijena 35 kuna, no maslinoljupci su danas bili dobrog stanja, jer na većini štandova kažu da nijedne godine do sad na prvom danu festivala nije bila tako dobra prodaja, pa im to isto želimo i sutra, na zadnjem danu festivala do 8 sati, dokad traje ovo događanje. Kako bi potaknuli mlade, ali i starije, da slobodno vrijeme koriste za kulturno uzdizanje, umjetnički paviljon svaki dan osim ponedjeljka organizira besplatne ture. Od ove subote imaju i poseban program za mališane. Besplatne ture idealna su prilika građanima da se upoznaju s pozadinskom pričom, ali i da nauče nešto novo. Zaista je izložba vrlo lijepa. Dijelom sam vidjela i ove eksponate na izložbi Vlahe Bukovca. Sada je to u ovoj kolekciji i zaista predstavlja jedno dijelo, ovaj predstavlja dijela umjetnika. Nisam još sve vidjela, ali jako mi se sviđa. Ili često idete ovako na razgledavanje izložbi ili? Dosta često, kad mogu, onda idem. Ture se odvijaju od utorka i subote u dva termina u 12 i 17 sati. Interes je, kažu, veliki. Dosta velik zapravo. Svaki dan imamo vodstva i u stvari ljudi su dosta zainteresirani jer ih zanima onako jedna pozadinska priča, ne samo oko radova, već i oko same izložbe. A tko najčešće dolaze, starija populacija, mlađa? Pa zapravo mješovito, evo mogu vam reći, ima dosta mladih posjetitelja što nas izuzetno veseli, ali naravno imamo i naše stalne posjetitelje starije generacije koji su uvijek zainteresirani za vodstva. Trenutno u umjetničkom paviljonu posjetitelji mogu upoznati prvake hrvatske likovne umjetnosti od druge polovice 19. stoljeća pa sve do suvremene umjetnosti. Organiziraju se i obilasci za roditelje i njihovu djecu i to svake subote.
S tim smo u stvari krenuli evo od ove subote i znači svake subote do zatvaranja izložbe koja je 17.3. u dva termina u 11 i u 16 sati. Imat ćemo stručno vodstvo za roditelje s djecom s ciljem populariziranja umjetnosti kod mlađih generacija i to je zapravo jedna novost koju je paviljon odlučio uvesti kako bi u stvari educirao svoje buduće posjetitelje, to je svoju buduću publiku. Mislim da zapravo sve potiče od nekakvog roditeljskog odgoja jer djeca u stvari rade ono što vide od roditelja. Tako da s tom idejom zajedno s roditeljima da dođu ipak će se osjećati sigurnija i osmislili smo jedan interaktivno zabavan način kako bi u stvari što više približili i našu djelatnost, ali naravno i umjetnike čije radove ovdje izlažemo. Ovaj edukativno-zabavni program namijenjen je osnovnoškolcima od 1. do 5. razreda. Život promatran kao labirint s mrežom mogućih životnih puteva. Tako ga vidi umjetnica Ružica Milenković, a njenu izložbu instalacije na ogledalima u Muzeju Mimara možete posjetiti još sutra do 19 sati. U ostatku dana prohladno i vjetrovito. Najviša temperatura do 2 Celzijeva stupnja. Sada pogledajmo što nam donosi nedjelja. Djelomično sunčano vrijeme. Puhaće slab do umjeren sjeveroistočnjak. Jutarnja temperatura zraka od -7 do -3, a najviša dnevna oko 5 Celzijevih stupnjeva. Bio prognoza dobra. I bilo bi to sve u današnjim vijestima. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Izdvajamo veseljake iz nemoguće emisije u 23 sata i 30 minuta. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.